Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Veliki i mali. Emisiju započinjemo s novom strategijom razvoja školstva u Republici Hrvatskoj. Trenutno na državnoj razini traje rasprava o prijedlogu strategije za reformu školstva kako bi se ono uskladilo sa Europskom unijom. Strategija je rađena na temelju analize postojećeg stanja u hrvatskom školstvu, a izradilo ju je Ministarstvo obrazovanja, znanosti i športa uz pomoć Akademije znanosti i umjetnosti i akademske zajednice. Ono prvo i osnovno što će svatko, kad govori se o školstvu, na što će prvo pomisliti je nastavni plan i program. Još uvijek tu ima dosta nepotrebnih činjenica, gomilanja, faktografskog znanja, memoriranja isto takvog. Dakle, ima dosta nedostataka u nastavnim programima, prevelike količine isto tako gradiva i nastojat će se novom strategijom riješiti i taj problem. Ono što se do sad pokazalo kao veliki nedostatak jest nedovoljna povezanost vrtića, osnovnih i srednjih škola. Osmogodišnje obvezno ovo sadašnje naše obrazovanje bi se mijenjalo. Iz temelja ne bi više bilo osmogodišnje nego devetogodišnje, kao što je u cijeloj Europskoj uniji. Bilo bi prvih pet razreda razredne nastave i četiri razreda predmetne nastave. Prema ovom konceptu, učenici koji do 1.9. navrše 6 godina upisivali bi se u prvi razred osnovne škole. Ono što se do sada pokazalo kao vrlo negativno i loše i štetno je sam položaj, ugled i status učitelja, koji je izuzetno nizak i svi o tome znamo puno. Strategija planira i ovdje učiniti neke pozitivne pomake. Finska je zemlja koja ima jedan od najboljih školskih sustava na svijetu, pa zašto se onda ne bismo ugledali na nju? Finci imaju jedan zanimljiv način stručnog usavršavanja učitelja gdje oni jedni od drugih jako puno uče. To je ono što mi nazivamo kolegijalno opažanje i u našoj školi kolegica psiholog radi na tome. Jedni drugima posjećuju učitelji nastavu, analiziraju, razgovaraju i u prvom planu je ne toliko učenje koliko poučavanje i sam taj postupak rada, metode. Oni, na primjer, imaju vrlo malo, gotovo da nemaju testiranja. Ono što mi često puta to testiranje prelazi u testomaniju pa onda dobiva i prizvuk bolesnog i previše toga možda je i zastupljeno. Oni ne smatraju testiranje najvažnijim. Jeste li znali da se zanimanje učitelja u Finskoj nalazi na jako visokom mjestu, a cijeni se više od zanimanja pravnika i liječnika? Ove su knjižnice, čitaonice prepune, jako puno rade dakle na sebi i to im je u prvom planu. Što se tiče škole, ono što je najvažnije, što bi svakako i mi trebali postići, je jedno opuštena atmosfera i atmosfera bez straha, bez napetosti, bez frustracije. U Finskoj djeca započinju školovanje sa 7 godina, učitelj dnevno provodi 4 sata u nastavi, ali ima niz poslova izvan nastave. Ocjene nestaju, nisu najvažnije, kompetitivnosti, rekla sam, nema. Dakle, finske su škole, služe svim učenicima bez obzira na porijeklo, socioekonomski status i tako dalje. Najvažniji predmet i možda zanimljivo je s našeg aspekta gledanja da je najvažnija umjetnost, glazba i dramski odgoj. Mi bismo sasvim sigurno nekakav drugi, neku drugu rang listu napravili. Škola u kojoj ocjene nisu najvažnije, nema testiranja ni kompetitivnosti, nama zvuči kao san snova. Držimo fige da uspije. Posjetili smo dva zaprešička vrtića kako bismo vas upoznali s radom vjerskih grupa. Što najviše voliš raditi u vrtiću? Crtat. A jel se ti moliš u vrtiću i što najviše voliš moliti? Anđele čuvaru. A mi možeš malo to odrecitirat? Anđele čuvaru, mili se s nagome za krivi prema Božoj obećanje, čuvaj mene noću danji osobito, pak ne bra, da mi dušu ljehne rani, a kad to sveta Bože sretno naude nevo dođe. U Zaprešiću postoje dva vrtića u kojima se provodi vjerski obrazovni program. Prvi je dječji vrtić Vrtuljak, a drugi je područni odjel vrtića Maslačak u Brdovcu. Posebnost ovog programa je naglasak na poučavanju evanđelja u odnosu prema sebi, drugima i u odnosu prema Bogu. Ovakva vrsta programa integrirana je u redoviti vrtićki program.
Kod nas iz našeg vrtića dvije odgojiteljice su pokazale tu želju i otišli su na edukaciju. Nakon toga vrtić je kreirao program, naravno u suradnji sa Hrvatskom biskupskom konferencijom, i poslali smo ga na verifikaciju u ministarstvu. U podružnici Dječjeg vrtića Maslačak u Brdovcu ovaj se program provodi od 2004. godine. Petosatni katolički program smješten je unutar desetosatnog programa, a grupu vode dvije odgojiteljice koje se izmjenjuju i međusobno nadopunjuju. Samo jedna od njih je i vjerska odgojiteljica koja donosi duhovnu dimenziju. Mi imamo verificirano program za djecu od 3 godine do polaska u osnovnu školu, pa su te odgojene skupine, mi to kažemo, mješovita odgojena skupina. Onim odgojiteljima koji su pokazali interes, pružena je mogućnost dodatne edukacije na Bogoslovnom fakultetu u Zagrebu, za koju su dobili trajni mandat Hrvatske biskupske konferencije za realizaciju programa. Program prilagođavaju razdoblju godine, no naglasak je stavljen na tjedne vjerske aktivnosti. Jedan dan mi ne crpimo iz nečega, nego iz jednog plana. Općenito se svako smatra da bi trebalo biti jedna vjerska aktivnost, jedno zajednička. Ali opet ovisi i o crkvenoj godini. Normalno da će biti više pred Uskrs, pred Božić i neki blagdan. Ali mi nastavimo da djeca dožive Boga kao nebeskog Oca koji ih voli. Najčešća aktivnost je dnevna molitva. To je molitva prije ručka. Oni to vole i to je kod nas sada običaj u predškolskoj grupi. Molitvu predvodi dijete tjedna, koje se mijenja. Svaki tjedan je drugo dijete, on predvodi molitvu i bira. Da li želi sam moliti, da li želi za svojim prijateljima, stolom, nečinskim je ruča, ili želi da svi molimo. To je ono što imamo, zatim molitvu prije odmora. Mi nemamo uspavanje, ali se oni malo odmore, sva leđa i tak dalje, a to je anđele čuvare što oni jako vole. Prema provedenim anketama, roditelji su pokazali izuzetno zadovoljstvo moralnim kvalitetama, altruizmom i osjećajem za druge, te ostalim vrijednostima na kojima ovaj program počiva. Jako je važno prepoznati sebe, kako se ja osjećam. To je sve u stvari temelj za kasnije. Evo kako se u vrtiću Maslačak spremaju za nadolazeće blagdane. Tako da će oni kaširati jaslice. Zajedno sa roditeljem sami će napraviti jaslice, napravit će figurice. Imamo tad da malo pomognemo jer nemamo puno vremena. Puno se od nas traži. Ko je to Bog i gdje Bog živi? Bog živi na nebu. A čime se on bavi u životu? Ljudima. A kako to misliš, kako se bavi ljudima? Zato jer je on Bog za naš život. Katolički vjerski odgoj, novost je u vrtiću Vrtuljak. Ove godine u vjersku grupu upisano 24 djece. Roditelji ovaj program mogu birati prilikom upisa, a nudi im se redovni desetosatni program i katolički odgoj. Program smo mi nudimo u biti od 2005. godine, od kako je on i verificiran od Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa. Međutim, evo, ono nije saživio, znači tek smo ove godine mogli oformiti, znači, jednu odgojnu skupinu, jer do sada nije baš bilo toliko interesa. Pa dan normalno izgleda kao i u svim drugim skupinama, nismo mi po ničem različiti. Ujutro obično je nekakve aktivnosti su za stolom, u jutarnjem sakupljanju, kasnije se obrađuju neke ciljane teme ili vjerske, ili normalno koje i u drugim skupinama kolegice obrađuju. Znači, obrađujemo i pjesmice i recitacije i priče i brojalice. Možda posebnost neka naša je što se prije ručka svi sjednemo pa se ulovimo za rukice, imamo jednu kratku molitvu. I dječji vrtić Vrtuljak također ima vrlo pozitivne reakcije roditelja na ovaj program. Možeš mi reći ko je to Bog? Anđel. A di on živi? Na nebu. A kaj ti najviše voliš molit? Božja ruka. Koga? Božja ruka. A možeš mi malo to izrecitirati isto? Božja ruka hranu dala koji su se tebi hvala. Sve što nama daješ ti daj drugoj dječici. Sigurno ste čuli za stručno osposobljavanje mladih. Posjetili smo dječji vrtić Maslačak i istražili kako se tamo snalaze mladi pripravnici i što ovaj program znači za njihovu budućnost.
Od 1. lipnja 2012. godine mladim nezaposlenim osobama omogućeno je stručno osposobljavanje na godinu dana. Cilj je pomoći mladima da steknu godinu dana radnog iskustva uz plaćeni minimalni staž i mentora. Posjetili smo dječji vrtić Maslačak koji preko ovog programa među svojim djelatnicima ima dvije pripravnice. Kolegice koje su na taj način došle u vrtić i mi i oni zapravo su dobili puno. Naročito su dobili puno klinci u čijim grupama ti odgajatelji rade kao treći odgajatelj. Oni ne rade samostalno, u nekim segmentima moraju raditi samostalno da bi se osposobile i da bi stekle kompetencije koje su im potrebne za njihov budući rad. Nakon studija prijavila sam se na stručno osposobljavanje u dječji vrtić Maslačak. Ovdje sam već 10 mjeseci i u mom radu pomažu mi mentor, suradnik i ravnatelj te ostale kolegice. U dječjem vrtiću Januševac sam tjedan dana i jako sam zadovoljna jer sve one teorijske spoznaje sam dobila, zapravo pretvorila u praksu. Kolegice koje su na stručnom osposobljavanju rade isto kao odgajatelj, pripremaju se, znači zakonskim i radnim obvezama su jednakopravne kao i kolegice koje su u stalnom odnosu, ničim se ne razlikuju niti po satnici, ni po zaduženjima od drugih, jedino što one moraju još uz to raditi neke posebne pripreme, voditi svoju mapu stručnog usavršavanja. Bez te godine staža, mladi ljudi imaju jako malu šansu zaposliti se jer poslodavci traže osobe s najmanje jednom godinom iskustva. Stručno osposobljavanje je bitno za daljnji profesionalni razvoj odgajatelja i za cjeloživotno učenje. I naravno, nakon položenog stručnog ispita očekujem da ću pronaći posao. Ovo naše 10-mjesečno iskustvo s Anom je jako, jako, jako značajno, a i kolegice s kojima su radile, znači rade odgajatelj 1, 2, 3, 3 odgajatelja u grupi, u preklapanju kad se može individualizirati rad i otiču onu našu famoznu igronicu senzomotoričku ili u Januševcu ima prostora, isto imamo za izdvojiti djecu i u Brdovcu, drugčije manje prostorije, dobiva se puno. Analizom je utvrđeno kako se od gotovo 5000 mladih zaposlilo više od 60%, što bi značilo da je ova mjera ostvarila pozitivne rezultate. Cure imaju perspektivu jer nas je većina odgajatelja negdje između 50. i 60. pa se recimo ako ne bude zakon o radnim odnosima donese ovo što piše da bomo sa 67, nadam se da to neće moje kolegice stići, ovoga, bit će posla. Rad s djecom je jako zanimljiv, djeca su iskrena, spontana i svaki dan je drugačiji i nosi neki novi izazov, neko novo iskušenje i zadovoljna sam odabirom svog posla. Pripravnicama želimo puno sreće u pronalasku posla. Ako mislite da u vašem djetetu čuči mali glumac, našli smo pravo mjesto na kojem će se moći izraziti. U sljedećih nekoliko minuta pogledajte kako je nastao Zaprešićki dramski studio za djecu i mlade. Pre tebo ste nas gadali! Izdajce tmine i tame! Zlo to je što mrzite na zli mrak! Odveli ste na dječaka! Kazalište za mlade u Zaprešiću postoji već 4 godine. Utemeljili su ga akademski glumci i pedagozi Marina Kostelac i Željko Mavrović kako bi nadarenoj djeci omogućili da se kreativno izraze. Stvaraju dramske predstave, educiraju polaznike o dramskoj umjetnosti i usmjeravaju djecu u njihovom razvoju. Dvoje glumaca dugogodišnje su kolege u zagrebačkom kazalištu Lutaka, a na ideju su došli sasvim slučajno, putujući vlakom na posao. Razmišljali smo o tome da bi htjeli nešto pokrenuti u Zaprešiću, da smatramo, da osjećali smo da nedostaje u Zaprešiću jedna dramska grupa, kazalište i da bi voljeli da naš grad ima takvog sadržaja. Za stvaranje pjesama i glazbeni dio zadužen je Davor Roko. Ističe da je jedan od problema današnjeg obrazovnog sustava nedovoljno educiranje djece o glazbi i glazbenom izričaju, što ovim putem nastoje ispraviti. Čini mi se da danas mala djeca se dosta malo bave pjevanjem, da li u školi ili o čemu to ovisi, teško mi je reći, ali tako da imamo dosta posla dok dovedemo do predstavu da funkcionira sve. U početku se dramska grupa održavala u osnovnoj školi Ljudevit Gaj.
Glumci su sve organizirali i radili volonterski, međutim niz prepreka na koje su naišli natjerale su ih da krenu u potragu za novim prostorom. Ipak je u školi jako teško raditi, nema škola takav jedan prostor u kojem bi mogli osamiti i dakle na jednom prostrenom, u jednoj prostrenoj sceni ili učionici raditi. Plus toga škole su krcate sadržajem. Ove godine kazalište za djecu i mlade preraslo je u inkluzivno kazalište. Cilj im je uključiti sve društvene skupine kako bi pridonijeli razvoju uvažavanja različitosti. Voljela bi to u jednom daljoj budućnosti sve objediniti, dakle da možemo povezati profesionalno kazalište, kazalište za djecu i mlade i inkluzivno kazalište, dakle se to sve objedini i da možemo zaista raditi kvalitetne profesionalne projekte. Moram priznati da si me ugodno iznenadio. Vidim se da si se potrudio napisati ove referate. Dramski izgleda tako da prvi dio sata radimo vježbe opuštanja, da radimo istraživanje i proučavanje i spoznaju našeg glasa, da vidimo kako je naše tijelo, kako se naše tijelo kreće. Dakle, ono rad na sebi, što bi se reklo. Rad na sebi, bez obzira što su oni mali, oni to jako dobro razumiju i vole raditi te vježbice. Radimo na govoru, na glasu i kasnije radimo na tekstu. Moramo mijenjati. Tako da djeca neće samo raditi i na dramskom predlošku, nego u stvari i razvijaju i ostale svoje ono scenske vještine kao što je pokret i pjesma i glas. U inkluzivnom kazalištu svi polaznici sudjeluju u kreativnim procesima nastajanja predstave, od odabira scenarija, kostima, izrade lutaka pa sve do glume. Pokušavam svakom djetetu dati ravnopravno zastupljenost u predstavi, da su svi dio cjeline, dakle zato što su oni još mali, ko će se baviti kazalištem, ko će biti glumac, nešto to... To je pitanje, dakle, onog unutarnje želje i volje. Svi koji žele mogu se priključiti inkluzivnom kazalištu, a za dodatne informacije možete posjetiti njihovu web stranicu ili se raspitati u Pučkom otvorenom učilištu. Zanimalo nas je gdje životinje spavaju po zimi i tko ih čuva. Naši mali vrtićanci imaju odgovor na sve. Di životinje spavaju po zimi? U drveću? A koje životinje spavaju na drvu? Lisica. A ko se brine za lisicu po zimi? Ne znam. Anja, a di životinje spavaju po zimi? Ja mi ti znaš reći. U šumi. A ko se brine za njih kad one spavaju? Lisica. Lisica? Pa kako se ona može brinuti? Pa. Nisu lisice zločeste? Pa jesu. Di životinje spavaju po zimi? Zim se tamo u šumi. U šumi. A ko se brine za njih? Njezine mame. Kaj ti misliš di spavaju životinje po zimi? U drvu. A ko se brine za njih? Nitko. Gdje spavaju životinje po zimi? Zimski san. Zimski san spavaju, da, ali di spavaju? U šumi. Di spavaju životinje po zimi? U pećini. U pećini, pa koje to životinje spavaju u pećini? Šišmiš. A ko njih čuva po zimi? Pećina. Jednu životinju koja spava samo vani. A ko se brine za njih? Strišek. Spavim po zimu kad je nosimo se spavim po zimu. Ko se brine za medeka po zimi? Da, jedan senjor je unutra, može se ogarati, pa ga može pojeći. Di životinje spavaju po zimi? U zemlji. U zemlji? A koje to životinje si čuo da spavaju u zemlji? Kaj ti misli? Da. Glista. A ko se brine za glistu po zimi? Zemlja. Zemlja. A kaj jede ona? Glista. Glavu. Kaj ti misliš? Di spava? Pećini. U pećini. A koje to životinje spavaju u pećini? Šišmiši. Koja je tebi najdraža životinja?
miru. A jel mi ti znaš reći gdje spavaju životinje po zimi? Vjeverica. Vjeverica spava po zimi? A gdje ona spava? Na drvetu. A ko nju čuva po zimi? Ko se brine za nju? Kuća njezina. Ako u ove hladne dane poželite odlutati u neki drugi svijet, knjižnica Ante Kovačić ima rješenje. U dosadašnjim smo preporukama iz Gradske knjižnice Ante Kovačića u Zaprešiću birali knjige za predškolce, djecu i tinejdžere. Romane, pripovjetke, pjesme. Ovoga puta odlučili smo se da dio našega fonda koji sadrži enciklopedije i priručnike znanstvene i popularne naravi. To su enciklopedije, knjige o životinjama, biljkama, povijesti, zemljopisu koje su pisane na djeci primjeren način. Tako smo vam, pošto se bliži božićno vrijeme, ovoga puta izabrali zanimljivu božićnu knjigu u kojoj možete pronaći upute kako na zanimljiv način sa svojim mamama, bakama izraditi božićne nakite i čestitke. Knjiga je prepuna zanimljivih sadržaja i primjerena je djeci sve dobi. Zatim, za djecu osnovna školce, ovdje je priručnik za male čarobnjake. Također spada u znanstveno popularnu literaturu, znači zanimljive upute na koji način djeca mogu sama izvoditi male čarolije doma, a da to ne bude ništa opasno. I na kraju, za one malene koji su ipak najviše vole poslušati lijepu priču prije spavanja, jedna prekrasna priča božićna koja se zove Medvjedići spašavaju Božić. To je inače priča iz serijala o medvjedićima, o jednoj obitelji Medvjedića koju čine mama, tata, brat Medvjed i seka Medvjed i kojima se svaki dan događaju neke nove dogodovštine. I jedna preporuka za tinejdžere, Smiješna povijest svijeta. Riječ je o povijesti čovječanstva ispričane u 12 poglavlja, od Homo sapiensa pa do teme globalnog zatopljenja, na zanimljiv i smiješan način prepričane poznate i nepoznate činjenice iz naše povijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav do sljedeće emisije.